Gradonačelnik Vukovara Željko Sabo i njegova zamjenica Danijela Stanković i u idućoj godini nastavljaju izdvajati sredstva iz svojih osobnih dohodaka za stipendije primjerenim učenicima i uspješnim mladim sportašima u Vukovaru. Tim su povodom u Vukovarskoj gradskoj vijećnici sklopili ugovore o stipendiranju s roditeljima mladih Vukovaraca i Vukovarki koje će financirati. Oboje su naglasili kako im je iznimna čast i zadovoljstvo što će iduće godine pomagati mladim vukovarskim odličnim učenicima i uspješnim sportašima. Gradonačelnik Sabo s 500 kuna mjesečno stipendira Ivanu Krkljuš, uspješnu sportašicu koja se bavi veslanjem i koja je članica Hrvatskog veslačkog kluba Vukovar, Miloša Jovičića, nadarenog i primjerenog učenika prvoga razreda Opće gimnazije Vukovar, Stjepana Ištvana, uspješnog sportaša boksača, člana boksačkog kluba Borovo, Marka Sablića, nadarenog i primjerenog učenika prvog razreda Prirodoslovne matematičke gimnazije Vukovar, te Tamaru Ljikar, uspješnu sportašicu, članicu šahovskog kluba Vukovar 91. Dok gradonačelnica Vukovara Danijela Stanković s 300 kuna mjesečno stipendira Denisa Kolbasa, nadarenog i primjerenog učenika prvog razreda Tehničke škole Ruđer Bošković u Vinkovcima, kao i Enu Mor, nadarenu i primjerenu učenicu prvog razreda Jezične gimnazije Vukovar. Potpisivanju ugovora nazočio je i predsjednik Gradskog vijeća Vukovara Tomislav Đanak.